Ove godine dan plesa dočekujemo, kaže u svojoj poruci Sonja Castle, u staj dan Kastl, u ozračju protekle 125. obljetnice profesionalnog baleta u Hrvatskoj. Ali u ozračju netom završene treće platforme mladih koreografa koji će nastaviti tu dugu i časnu tradiciju. Prije početka večeri stranih koreografa, mladi su hrvatski plesači uz malu pomoć gosta iz Meksika koreografa Vicente Asilve izveli kratak performans posvećen Međunarodnom danu plesa. Uz moštovite improvizacije pročitane su i poruke koje su prethodnih godina upučivali plesači i koreografi iz tijeloga svijeta. Večer stranih koreografa započela je sjajnim duetom koreografkinje Andreje Katanje iz Kostarike. Zaneseni finim i mekim pokretom Katania i njen partner Felix Birke, grade nježnu i pomalo mračnu sliku odnosa ispunjenih intimnošću i nedoticanja. Lakoća pokreta nastavlja se i u duetu Tarasa Burnaševa i Darija Buzovkine, nadarenih Moskovljana učio je impresivnu biografiju upisani teatar koreografa Saše Pepeljajeva, koji je osvojio srca zagrebačke publike prije dvije godine na tjednu suvremenoga plesa. Consisting of them, balade o ljudskom odnosu, a ispričana jezikom plesa, meka i tečna priča s malim, znakovitim zastojima iz kojih sve počinje ispočetka. početka. A vjerna je plesna publika sa zanimanjem dočekala našeg plesača Igora Barberića, koji već pet godina živi i radi u Njemačkoj. Vrlo je brzo nakon školovanja u Belgiji započeo karijeru kao plesač u mjuziklu te postigao svjetski uspjeh. Prošle je godine poželio malo više pozornosti posvetiti svojim projektima, pa je u Zagrebu s plesačicom Ano Montanaro izveo kraću koreografiju još uvijek. To je koreografija koja je nastala sad u zadnjih mjesec dana za platformu specijalno koja opisuje nekako moju evoluciju u zadnjih deset godina. Nekako mi se to činilo prikladno za platformu. Odličan plesač, ipak označen koreografskim stilom muzikla bio je tek uvod za zanimljivu osobnost litvanskog koreografa i plesača Andriusa Pulka Uninkasa. Fading, u originalu nazvan bijeli brisač glave, sumorna je priča o tami života i bijelini smrti. Glazba koju uživo na sceni udarcima osjajeni lim proizvodi Sauliu Drunga, potencira finu jezu koja se provlači kroz koreografiju. We work on... Mi radimo fizičko-vizualni teatar. To miješamo sa Suzuki tehnikom jer se njome služimo već tri godine. Jedna je to od japanskih tehnika koja radi na inteligenciji i kvaliteti tijela. Različitost, zanimljivost, znanje, osnovne su oznake treće platforme mladih koreografa. Iz godine u godinu bolja uz veće razumijevanje službenih struktura i publike, ona postaje odskočna daska neafirmiranim mladim umjetnicima na početku možda uspješne karijere. Naši su plesači i koreografi pokazali da nimalo ne zaostaju za svojim kolegama. Radionice su se odvijale na zadovoljstvo plesača i gosta koreografa. Predavanja su zbližila zainteresirane za plesnu umjetnost. Izložba plesnih fotografija Slavice Subotić uz radove studenta likovne akademije ljepotom su zaokružili ljepotu plesa, pa su i gledatelji i profesija mogli uzeti potreban udah poštovanja prema umjetnosti koju smo dugo vremena naprosto zaboravljali. Bila je pozivnica.